mi moramo dakle iskoristiti prednosti koje imamo, moramo početi od onoga što imamo i što znamo i možemo raditi, dakle moramo otvoriti zemlju prema stranim investitorima, moramo prije svega stvoriti jedno pravno okružje, jednu pravnu sigurnost za naše gospodarstvenike da domaći ljudi ulažu u ovu zemlju. Ako domaći ljudi znači se ne osjećaju sigurnima u ovoj državi, a ne osjećaju se sigurnima znači u ovoj državi još uvijek i ne ulažu u nju, kako će netko doći izvana i ulagati u ovu državu. Također moramo iskoristiti u ovoj županiji konkretno, dakle, one potencijale koje imamo, a to je znači poljoprivreda, to je čista zemlja i voda koja ima u Hercegovini, dakle to je turizam koji se može razvijati. To su one grane gospodarstva koje su tradicionalno bile u Hercegovini poznate. Nažalost, i to se sve urušilo, dakle, i cijela ova sredina, cijela ova zajednica ima vrlo malo koristi od toga svega. Dakle, moramo napraviti jedan drastični zaokret prema radu. Mora se početi cijeniti rad, mora se početi raditi, a treba znači sve manje znači misliti na neke stvari koje jednostavno nisu bitne.